rečeno da mogu biti maske na govornici. Dobar dan, dobrodošli u gradsku upravu, u veliku vijećnicu grada Karlovca. Drago mi je da vidim dobar odaziv poljoprivrednika na naš poziv. Moje ime je Daniela Feris, ja sam pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam. Sa mnom su ovdje danas i kolegice, dozvolit ćete mi da odmah ih predstavim, da kasnije ne zaboravim, kolegica Andreja Vrbanek, Željka Maleš i Sandra Halovanić, koje su pripremale cijelu priču oko javnog natječaja, bile su vrijedni, to su u maksimalno kratkom roku uspjele i izvesti, a s nama je ovdje danas i naš gradonačelnik Damir Mandić, pa ga molim da nas sve skupa pozdravi. Ja se srdačno pozdravljam, ja sam u prolazu, pa ono već kad sam tu u prolazu, da vas pozdravim onako malo, da se vidim. Bez nekih pretenzija da od ovoga radim neku dramatično važnu ili veliku priču, ali ona to stvarno je. Republika Hrvatska znači već unatrag koliko godina pokušava, odnosno donijela je određenu zakonsku regulativu što se tiče raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. Evo, Daniela je spomenula ovu ekipu iz nadležnog odjela koja se s tim bavi, muči već neko vrijeme, iz jednostavnog razloga što se i ta regulativa mijenjala, pa i program kojeg smo bili donijeli morali smo ga mijenjati. Zašto mislim da je ovo za naš grad definitivno je jedna velika prilika, jedna velika mogućnost, jer napokon imamo priliku, odnosno vi imate priliku regulirati na neki način te neke svoje postojeće odnose, ali u konačnici i dokupiti, odnosno krenuti u zakup više poljoprivrednih površina koje će vam onda omogućiti da razvijate onaj posao osnovni poljoprivredni kojim se bavite. Ono što je isto tako važno, mi smo ovdje dosta na razini gradske uprave razmišljali, pa mogu reći vagali, na koji način složiti te kriterije. I tu je uvijek ona dilema da li ići odnosno omogućiti zakup većih površina, manjih površina, pa onda tu imamo onaj problem mali i veliki, ko je veći i ko je manji u toj poljoprivrednoj proizvodnji, kakva god ona bila. Ja moram reći da smo se mi odlučili za nekakav srednji put. Mi u Karlovcu imamo već zadane neke gabarite na koji način i kako se već to odvija, ali isto tako smo učinili sve, odnosno ja vjerujem da smo učinili sve da stvarno svaku tu parcelu, odnosno svaki taj metar kvadratni poljoprivrednog zemljišta koji se može staviti u funkciju, da zaista ga i stavimo u funkciju. I ja nekako stvarno očekujem da osim tog nekakvog prihoda koji će se dogoditi gradu, koji neće biti nešto spektakularno, ali puno veća vrijednost je da se napokon mogu regulirati odnosi, odnosno sve to skupa na neki način razvijati. Ja stvarno želim, onako i ljudski kao gradonačelnik, da svi vi, vjerujem da ćete danas dobiti one osnovne informacije koje vam trebaju, ali da svi vi zaista uspijete pronaći svoj interes, da uspijete i preko zakupa, odnosno kupovine ovih parcela, razvijati svoju poljoprivrednu proizvodnju. Nekih velikih riječi o poljoprivredi danas neću, ali mislim da je ovih zadnjih 6 mjeseci pokazalo da vlastita proizvodnja u biti sigurno garantira preživljavanje, kako god okrenemo. Da li u financijskom smislu, da li u onom doslovnom, da imamo što jest, odnosno da nam ima nešto doći na stol. Tako da u tom kontekstu mislim da treba koristiti sve ove prilike koje će se otvarati u narednom razdoblju, jer očito je da Hrvatska kao Hrvatska, sad hoće ona kako će mijenjati politiku, ja o tome ne mogu govoriti, ali definitivno treba prepoznati sve one koji su u ovom jednom dijelu vlastite aktivnosti, vlastitih djelatnosti spremni ulagati u razvoj poljoprivrede, pa i kupnjom, odnosno zakupom poljoprivrednog zemljišta, i Hrvatska to treba omogućiti. Evo, ja se zahvaljujem ekipi iz odjela koja se stvarno potrudila. Ja vjerujem da će nakon utorka i sjednice gradskog vijeća i njima malo laknuti, da smo uspjeli napraviti taj korak i da ćete danas dobiti u stvari sve one važne informacije koje vam trebaju. Naravno da
u narednom razdoblju sve ono što budete trebali pitati, da ćete to moći i van ovog današnjeg predstavljanja. Evo, još jednom svima svako dobro i da stvarno svi uspijete realizirati te svoje namjere. Zahvaljujem se gradonačelniku. Evo još samo kratka napomena, kako je gradonačelnik sam rekao, mi imamo 22. dakle utorak sljedeći tjedan imamo gradsko vijeće na kojem će biti odluka, nadam se, i izglasana i za zakup i za prodaju, a danas nam je bila namjera da prije samog natječaja da vas pozovemo, jer i nama kao gradu je interesu da vaše ponude po natječajima za zakup i za prodaju budu administrativno ispravne i kvalitetne, da svaki od vas koji to preda da ćete moći ući barem već taj prvi krug administrativne provjere i da u konačnici se izborite za svoje parcele koje želite zakupiti ili prodati. U tom smislu smo danas i pozvali tvrtku Agrodet, odnosno gospođu Blaženku Mičević, koja će danas odraditi sa nama ovu radionicu i provesti nas kroz oba dva natječaja. Iskoristite ovu priliku, postavite sva pitanja, sve nedoumice koje vas muče. Naravno, mi se možemo i u kasnijem razdoblju još konzultirati ili čuti putem maila ili kako se već dogovorimo, ali danas je zaista prilika da postavite sva pitanja i saznate sve informacije koje vas zanimaju za zakup ili za prodaju zemljišta. Evo, ja onda ne bi duljila, pozvala bih gospođu Blaženku da onda krenemo sa radom. Želim vam puno uspjeha i nadam se da se uskoro i vidimo. Hvala lijepo. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, hvala na najavi pročelniku i pročelnici i gradonačelniku. Moj posao je danas da vas provedem kroz oba natječaja, da vam pojasnim i proceduru samog raspisivanja natječaja, proceduru vaše prijave, kao i proceduru što se događa kada se vi prijavite i kako se izabire najpovoljniji ponuditelj, koji su to uvjeti koje vi trebate ispuniti, čisto da dobijete i prije samog natječaja dojam kako bi vi mogli stajati na tome natječaju. Najvažnija stvar danas je da prođemo kroz tu proceduru i da vam ona stvarno bude jasna, da prođemo natječajnu dokumentaciju. Papirologije ima dosta i ja ću nekoliko puta danas ponoviti neke stvari koje su izrazito važne i koje vas mogu koštati toga da vaša prijava ne bude pravovaljana na natječaju, pa obratite pažnju. Poslije ću vam dati i svoje kontakte i neke usluge koje mi nudimo. Pročelnica me obavijestila da se isto snimamo ovo, tako da će i snimka biti dostupna, to ćete sve poslije saznati od grada informacije, tako da možete to pregledati ako vam nešto ostane nejasno, da vidite i da pogledate ponovo. Grad Karlovac raspisuje natječaj za zakup i za prodaju. To su dva različita postupka, dva različita natječaja i dvije vrste natječajne procedure. Tako da prvo ćemo pojasniti zakup, on je najviše interesantan poljoprivrednicima i u biti je dosta kompliciraniji od natječaja za prodaju, jer se kroz natječaj za prodaju, ako shvatimo i razumijemo zakup, natječaj za prodaju je puno lakši i za provesti i vama za prijaviti, u konačnici za izabrati najpovoljnijeg ponuditelja. Ako imate, nema vas jako puno, pa ako imate pitanja tijekom prezentacije, nije problem, mogu odgovoriti ili ćete poslije, onda kada završimo, sve postavljati pitanja. Prezentacija je tako koncipirana, većinom naša iskustva do sada sa tim prezentacijama i edukacijama poljoprivrednika bilo su tako da kroz prezentaciju na dosta toga i odgovorimo, pa evo možda da pričekate bolje onda kraj da ne ponavljamo se sa pitanjima. Najvažnija stvar je da se zakup dodjeljuje na 25 godina i da u zakup možete dobiti maksimalno površine koliko je propisano programom, a to je program raspolaganja, a to je 300 hektara. Što to znači? Da od dana, znači ovo je prvi natječaj koji se raspisuje u gradu Karlovcu po novom zakonu, znači od današnjeg dana pa nadalje možete dobiti u zakup 300 hektara.
i u tu površinu ne ulazi ovi sada ugovori koje imate, niti površine ugovora o privremenom korištenju, niti ako imate nekakav ugovor o zakupu ili koncesiji od prije. Znači od danas pa nadalje možete u zakup dobiti 300 hektara. Važno je da znate da se natječaj raspisuje za proizvodno-tehnološke cjeline. Što to znači? To znači da nekoliko čestica državnog poljoprivrednog zemljišta, ako se nalazi zajedno, spojit će se u jednu proizvodno-tehnološku cjelinu. Znači PTC, proizvodno-tehnološka cjelina, može biti jedna čestica samostalno, može biti dio jedne čestice ili može biti nekoliko čestica više sklopljenih u jednu proizvodno-tehnološku cjelinu. Vi podnosite ponude za proizvodno-tehnološke cjeline. Znači natječaj vidjet ćete kako će biti raspisan. U prvom stupcu vam piše broj proizvodno-tehnološke cjeline, onda piše popis čestica koje čine tu proizvodno-tehnološku cjelinu. Znači ponuda se podnosi za proizvodno-tehnološku cjelinu. Ponuda, obrazac ponude, nju ćemo nekoliko puta danas spomenuti, će vam biti propisan uz natječaj. To će biti sastavni dio natječajne dokumentacije kada natječaj bude objavljen. Znači ne morate ju upisati samostalno, morat ćete ispuniti obrazac. Početna zakupnina za zakup definirana je uredbom Vlade Republike Hrvatske, tako da početnu cijenu ćete imati definiranu u natječaju, a vi u svojoj ponudi idete do maksimalno duple cijene. Znači vi možete dati 1 lipu više od cijene koja je propisana natječajem do maksimalno duple, ali ne smijete prijeći maksimalno duplu cijenu jer ćete biti automatski eliminirani iz natječaja. Tako da sa tom cijenom se možete igrati, znači od 1 lipe više do maksimalno duple, ali je ne smijete proći. Znači, zamisao cijelog zakona je da nema nabijanja cijena, niti da natječaj dobiju oni koji su ponudili najveću cijenu. Znači, ako ću ja staviti 1500 kuna, a vi ćete staviti 2000 kuna, vi nećete zbog toga dobiti taj natječaj, ali se mora prihvatiti maksimalna cijena koja je ponuđena za tu proizvodno-tehnološku cjelinu. Ali nam cijena ne daje nikakve bodove, niti nas stavlja u bilo kakav rang. Bitno je da znamo ko se može ili ne može prijaviti na natječaj. Uvijek nam je zanimljivo ovo ko se ne može. Znači ne može se prijaviti ona osoba, fizička ili pravna, koja je poljoprivredno zemljište u vlasništvu države, koje je dobila u zakup, dala u podzakup ili na neki drugi način neovlašteno raspolagala. Znači ako imamo za vas presudu državnog odvjetništva da ste neovlašteno raspolagali sa državnim poljoprivrednim zemljištem, ne možete se prijaviti na natječaj. Ja nisam vidjela još ni jednu takvu presudu, pa bi po meni značilo da svi imaju pravo prijave na natječaj. Druga je stvar kako ćete vi na tom natječaju proći, ali svi se mogu prijaviti. Moramo paziti da svi oni koji se prijave imaju podmirene obaveze i što se tiče zakupa poljoprivrednog zemljišta i što se tiče porezne uprave. Znači, predat ćete potvrdu jedinice lokalne samouprave da nemate duga što se tiče zakupa poljoprivrednog zemljišta na području grada Karlovca. Predat ćete potvrdu iz porezne da nemate duga što se tiče javnih davanja. Znači u trenutku prijave na natječaj ne smijete imati apsolutno nikakvog duga u poreznoj, tako da zato su i dobre ove edukacije prije da se poljoprivrednicima kaže ako nekog duga ima da se on podmiri do natječaja. Znači niko neće gledati da koliko duga ste vi imali ili niste imali prije tog natječaja ili prije ishodovanja te potvrde. Znači u trenutku raspisivanja natječaja porezna mora biti čista. Bitan dio prijave na natječaj je gospodarski program, njega ćemo posebno pojasniti prije. Važno je da znamo koje su to nevažeće ponude, znači sve one koje su pristigle izvan roka za dostavu ponude, znači u samom natječaju, tekstu natječaja će vam pisati rok do kada se podnose prijave i način podnošenja prijave na natječaj. Ja ću vam odmah reći da on mora ići pisanim putem, znači ponude u kuvertu pošaljete poštom preporučenom pošiljkom. Neke jedinice lokalne samouprave su dozvoljavale i prijavu putem pisarnice i urudžbenog. Vidjet ćete što će pisati u tekstu, ali ja vam preporučam da to bude preporučenom poštom, da imate i dokaz da je ta ponuda predana. Svaka ponuda mora biti potpisana
Ja vas molim da i upozoravam da na to ne zaboravite, jer to je jedna od najčešćih pogrešaka zbog kojih su ponude nisu valjane ili nisu potpisane. Znači, probajte potpisati svaki papir koji nije javna isprava, u toj ponudi neka bude potpisan. Ako imate žig, pečat, stavite i njega. Ovdje piše ponuda koja ne sadrži, pa sad piše sve skupa, s obzirom da će vam grad Karlovac dati obrazac ponude, onda njega samo pravovaljano ispunite, ne morate se obazirati na ove stvari, jer sve ovo piše na temelju čega je nevažeća ponuda. Ako nema ovih stvari, grad Karlovac je već stavio u obrazac ponude. Nema zajedničkih ponuda, znači svako se javlja sam. Prije su zakonske odredbe dozvoljavale zajedničke ponude, sada više ne, znači svako se javlja sam i ovo je vrlo važno, sam već rekla, ta dvostruka zakupnina ne smije se prijeći, znači maksimalno dupla. To može biti točno dupla od propisane početne cijene, ali ne smije prelaziti niti lipu više. Spomenula sam gospodarski program, znači to je jedan list A4 papira koji vam isto kada ga ispunite više ima podataka o vama nego ono što se tiče poljoprivredne proizvodnje i taj gospodarski program, što god da u njemu napišete, nećete zbog njega dobiti natječaj, on se posebno ne ocjenjuje, ali je vrlo važan jer vas obvezuje ako dobijete natječaj za zakup, dobijete zemlju, potpišete ugovore, to je sastavni dio ugovora i on vas obvezuje da u njemu što ste napisali to morate ispoštovati, u protivnom vam se može raskinuti ugovor. Znači posebno su nam tu važne ove stavke. To tu napišete, to morate, da napišete da ćete saditi banane, morate ih posaditi, inače formi dio sve ispunjavate, datum objave, tu ćete napisati datum objave. Podatke, grad Karlovac, koja katastarska općina, javljate. Samo navodite broj proizvodno-tehnološke čestice, s obzirom da li je to jedna čestica ili katastarskih čestice, samo napišete. Ovdje ispunite podatke o opisa gospodarstva. Opisu potvrda dobili od nadležnih potvrdi Tarkoda o zemljištu. Ako je tako naznačen natječaj javnog navodnjavanja, onda dosadašnji bavite planova, odnosno planova plus OPG-a, znači pravni oblik, pa DO ili ovdje napraviti važnija stavka zbog zakupa. To je cjelina na koju se javljate udaljena od vašeg gospodarstva. To nije točno, probajte sa geoportala skinuti. Vam označiti ponudu kao nevaljanu, jer jasno nam znati mogućnost podatka, on je za kakvu mehanizaciju, traktore graditi, proizvod. Da će vam to donijeti bodova na natječaj, dati vašu ponudu. A vas može kopati što govora o zakupu, da vam se onda raskine ako i obavezno gospodarski program potpisati.
Dokumentacije ima dosta i ona se dijeli na obaveznu, znači onu koju ako ne predate, ponuda vam neće biti važeća i neće se dalje pregledavati. I dodatnu dokumentaciju koju ako ne predate, onda nećete moći ostvariti neka prava prvenstva koja kroz natječaj bi mogli ostvariti. Znači, najbitnije da predate ponudu. Znači, rekli smo taj obrazac koji će biti sastavni dio natječaja, da ga ispunite, potpišete. Pazite kako ispunjavate tu ponudu. Gore na početku te ponude vam piše ponuditelj, znači pišete svoje ime i prezime, naziv obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva ili naziv vaše firme, obrta. Pazite, ako ste OPG, znači napišite obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Blaženka Mičević ili napišite Blaženka Mičević zarez nositelj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva. To je vrlo važno zato što se tiče OPG-ova i što se tiče obrta, ugovor se sklapa sa vama direktno kao fizičkom osobom. Fizička osoba na natječaj se može javiti u 3 oblika. Ja kao Blaženka Mičević koja sam nositelj, vlasnik obrta, ja kao Blaženka Mičević koja sam nositelj OPG-a i Blaženka Mičević koja je čisto fizička osoba. Zato je važno da gore na toj ponudi napišete što ste. Da li ste samo fizička osoba, nositelj OPG-a ili ste vlasnik obrta. Ako napišete da ste fizička osoba, da napišem samo ime i prezime, a priložim sve potvrde što se tiče mog OPG-a, znači i potvrdu iz ARKOD-a i potvrdu što se tiče stoke, rješenje o upisu u upisnik, to mi se ništa neće moći bodovati, zato što sam ja kao fizička osoba, ako sam se takva javila na natječaj, ne mogu koristiti resurse svog OPG-a. Ali ako sam se javila kao nositelj OPG-a i kao OPG natječaj, onda koristim sve naravno njegove resurse. Tako da je to vrlo važno, obavezno mora biti potpisano i ako ima žig stavite. Druga stvar je potvrda jedinice lokalne samouprave o podmirenju svih obveza s osnova korištenja poljoprivrednog zemljišta, znači doći ćete tu u grad i tražiti izdavanje potvrde da ste podmirili sve obveze što se tiče poljoprivrednog zemljišta. Potvrdu porezne uprave, znači ne potvrdu iz FINE, već potvrdu iz porezne uprave, namjerno to naglašavam jer nedavno smo imali natječaj u jednoj drugoj općini gdje je nekoliko poljoprivrednika donijelo potvrdu iz FINE da nema duga, znači to se ne može tolerirati jer je zakon pogotovo propisao potvrdu porezne uprave i mora baš biti ta potvrda. I imamo 2 izjave koje su obavezne i imamo 2 izjave koje nisu obavezne. Znači obavezna nam je izjava koju potpisujete, znači dobit ćete obrazac, proći ćemo sad kako ona tu izgleda, da nemate duga i da se protiv vas ne vodi postupak u državnom odvjetništvu i izjavu da ste suglasni da se vaši podaci koriste u obradi svih natječajnih podataka, to je sukladno GDPR-u. I gospodarski program. Znači ovih 6 stvari mora biti obavezno. Ako to nemate, neće se vaša ponuda niti pregledavati dalje u natječaju. Da. Pa kako god ćete vi nju on mora imati tu potvrdu da nema nikakvog duga što se toga tiče. Da li je korisnik ili nije, sad kako će se ona zvat ne znam, što se tiče za ove koji nisu niti možda korisnici poljoprivrednog zemljišta, ali natječaju mora biti priloženo da on tog duga kod vas nema. Ako nema tog papira, neće mu se dalje pregledavati. Znači ovo je prva izjava. Potpisujete, znači pišete svoje ime, prezime, naziv OPG-a, pravnu osobu ili obrta, potpis, pečat i te izjave ne moraju biti ovjerene kod javnog bilježnika. Znači ima ih 4, 2 su obavezne, 2 su neobavezne, odnosno neobavezne u smislu one vam samo potvrđuju nekakve prioritete u natječaju. Ova je obavezna. Važno je da znamo da možete sve predati, svu dokumentaciju možete predati u kopiji i ništa ne mora biti ovjereno kod javnog bilježnika. Pišete kad je natječaj objavljen, znači pišete na općinu grada Karlovca, objavljen dana tog i tog, potpis, pečat. To nam je prva. Druga nam je
Druga, ovo je neobvezna. To je izjava za one koji su pravne osobe. Znači, svi oni koji su pravne osobe moraju izjaviti sa kojim svim drugim pravnim osobama su povezane. Zašto? Zato što u poljoprivredi imamo dosta firmi koje imaju nekoliko svojih sestrinskih firmi, odnosno tvrtke kćeri, kojima se prijavljuju na natječajima. Na nekim firmama imaju stoku, na drugim firmama imaju zemlju. U postupku natječaja se sve te firme s kojima je nositelj firma koja se javlja na natječaj povezan, se ti podaci povezuju i objedinjuju, znači zbrajaju im se površine svih firmi s kojima su povezane, koje imaju u zakupu ili vlasništvu i svu stoku koju imaju u vlasništvu ili pod kooperantskim ugovorom, kako bi se na najbolji način izračunalo koliko im stvarno stoke, odnosno zemljišta fali. Znači vi koji ste OPG-ovci ili koji ste obrti i fizičke osobe, ovu izjavu ne popunjavate. Onda imamo ovu obveznu koju svi moraju, da ste suglasni da se vaši podaci koriste sukladno GDPR-u za potrebe natječaja. Isto potpis, pečat i ne mora biti ovjerena. I četvrta izjava je za sve one koji se javljaju na natječaj, a mislim da nam tu sad nije slučaj, ovdje raspisujemo slobodno zemljište ili imamo i privremenog? Ne, samo nam je slobodno zemljište. Ima. Ok, znači ako se vaše zemljište koje vi imate pod privremenim korištenjem raspisuje sada na natječaju, onda morate ispuniti i ovu izjavu gdje kažete da ste sve ono prije što ste radili, ugovor koji imate, ste s njim uredno postupali i ispunjavali sve svoje obveze iz gospodarskog programa, ili ako imate ugovor o privremenom korištenju koji nema gospodarski program, potpisujete ovo pod B. Znači oni koji se javljaju na natječaj, čije privremeno nije na natječaju, ne moraju dostavljati ovu. Svi oni koji imaju uz tu izjavu naravno priložit će i kopiju ugovora o privremenom kako bi dokazali da su dosadašnji poslovi. Ostala dokumentacija koja se prilaže, koju moraju, dokumentaciju smo razradili što mora priložiti OPG, što mora priložiti obrt, što moraju apsolutno svi. Ovo je još uvijek dokumentacija i to ona koja je dodatna, koju prilažu svi ako žele ostvariti uvjete na temelju prava prvenstva. Znači, svi moraju priložiti rješenje o upisu u upisnik poljoprivrednih gospodarstava. Zašto nam je to važno? Cilj ovog zakona je da se pokaže, odnosno da se izabere da zemlju dobije onaj kojemu je poljoprivreda primarna djelatnost. Rješenje o upisu u upisnik poljoprivrednih gospodarstava. I oni koji su stočari prilažu potvrdu od HPA ili potvrdu od HPA i kooperantski ugovor, ako su kooperanti. Ta potvrda odnosi se na stanje stoke u 2019. godini. Znači, idete u HAPIH, oni vam izdaju tu potvrdu i tamo ćemo mi iščitati, odnosno povjerenstvo za zakup, da ste vi u 2019. imali toliko i toliko stoke, ali ujedno ćemo iščitati koliko dugo se vi bavite stočarskom proizvodnjom. Ako ste stočar i želite ostvariti pravo prvenstva na temelju toga što imate dovoljno, odnosno više stoke nego što imate zemlje, tada to morate i potvrditi sa potvrdom iz HPA. Ako ste stočar i ne priložite ovu potvrdu, ste zaboravili, onda se vas ne može tretirati kao stočara. Znači neće vas zbog toga izbaciti sa natječaja, ali ne možete ostvariti uvjete kao stočar, već vas se onda tretira kao ratara. Zatim imamo potvrdu Ministarstva poljoprivrede o prosječnom broju uvjetnih grla, znači ova tu sad na prezentaciji mi je malo odletila ova linija tu, ovako treba. Znači ova potvrda Ministarstva poljoprivrede o prosječnom broju uvjetnih grla za proizvodnu godinu koja prethodi ne postoji, zato što Ministarstvo poljoprivrede ne izdaje nikakve potvrde, znači to ne možete nigdje dobiti niti morate priložiti, to vam govori ova potvrda iz HPA. Sve što se tiče stoke sadržane je u potvrdi iz HAPIH-a. Znači ova potvrda ministarstva, niko vas nju neće tražiti jer ona u stvari niti ne postoji. Onda imamo potvrdu iz ARKOD upisnika o površinama poljoprivrednog zemljišta koje ponuditelj koristi. Znači ako hoćete dokazati, ako ste stočar i hoćete dokazati da vam fali zemljišta, onda morate priložiti tu potvrdu iz ARKOD-a. Znači otićete u
agenciju za plaćanje i zatražiti ovu potvrdu. I zatražite strogo potvrdu. Znači, ima regionalnih ureda koji će vam reći mi ne izdajemo potvrde, možete dobiti zapisnik o površinama, izvod iz Agroneta, bilo što drugo, znači nemojte to prihvaćati jer nećete moći ostvariti pravo prvenstva. Na njima je da vam izdaju tu potvrdu, iako se neki tome opiru, ali ako vi ne dostavite potvrdu, vi ne možete biti tretiran kao stočar kojemu nedostaje zemljišta. Znači vama je u cilju da tu potvrdu i dobijete. U toj potvrdi će pisati apsolutno sva zemlja koju koristite, koja vam je upisana u ARKOD, bez obzira da li je to pod ugovorom o privremenom korištenju, da li je vaša vlastita zemlja, nekakav ugovor o zakupu ili privatna zemlja koja je u zakupu. Znači sve što ste upisali u ARKOD, odnosno na temelju čega dobivate poticaje, to će pisati u toj potvrdi i biti će razloženo da li su to oranice, pašnjaci ili livade, što je također važno za obračunavanje koliko vam zemljišta fali ako ste stočar. Zatim svi oni čije je privremeno sad raspisano na natječaju za zakup na 25 godina, moraju priložiti kopiju ugovora ili ako imaju nagodbu, to kod vas nije slučaj, znači ugovor o dosadašnjem korištenju zemljišta i dokazujemo domicilnost sa izvodom iz zemljišne knjige, rješenjem o izvedenom stanju, akt o gradnji ili ugovor o zakupu. Namjera zakona je da zemljište dobivaju oni koji su sa područja jedinice lokalne samouprave gdje se raspisuje natječaj i oni koji se primarno bave poljoprivrednom proizvodnjom. Znači, to su dvije osnovne namjere zakona. Vi svoju domicilnost, da ste vi iz područja JLS, dokazujete sa nekoliko akata, zavisi koji ste pravni oblik, da li ste OPG, da li ste obrt, fizička osoba ili ste pravna osoba, no međutim možete dokazati i izvodom iz zemljišne knjige. Domicilnost prioritetno znači ako tu živim ili tu imam registriranu firmu, ali ja svoju domicilnost mogu dokazati ako sam ja iz Zagreba i u gradu Karlovcu u svome vlasništvu imam proizvodni pogon ili proizvodni objekt. Isto tako mogu dokazati svoju domicilnost ako sam ja firma iz Zagreba, ali ovdje na području grada Karlovca imam u zakupu proizvodni objekt i to dokazujem ugovorom o zakupu. Znači ne od jučer, proći ćemo poslije i uvjete, to su 3 godine. Minimalno moram tu ili živjeti ili biti u zakupu ili biti u vlasništvu minimalno 3 godine od raspisivanja javnog natječaja. Ali to su neki uvjeti kako se dokazuje domicilnost. S tim da ovaj izvod iz zemljišne knjige znači mora biti upisano u mome vlasništvu i to mora biti baš proizvodni objekt. Ne može biti oranica, već se traži proizvodni objekt. Sljedeće stvari, znači svi, bez obzira što smo na prethodnom slajdu, dostavljamo tu dokumentaciju. Ako ste OPG, dodatno dostavljate još kopiju osobne iskaznice ili potvrdu o prebivalištu. Znači ova potvrda o prebivalištu nam je važna ako ste vi sa područja grada Karlovca izvadili ste novu osobnu prije par mjeseci, na toj osobnoj piše da je to izdana je u 5. mjesecu 2020. godine. Ali vi ste tu rođeni, živite tu od uvijek ili duže od 3 godine, onda mi morate dostaviti i potvrdu o prebivalištu koja će potvrditi da ste vi duže od 3 godine. Inače nećete biti tretirani kao neko ko je tu duže od 3 godine. Ako imate staru osobnu, odnosno ako je datum od 2016. datum izdavanja, onda ne morate vaditi potvrdu o prebivalištu. Znači, stalno se vrtimo oko domicilnosti, kako ju dokazujemo i da li je ta domicilnost duže od 3 godine od dana raspisivanja natječaja. Ovo si isto ili zapišite ili zapamtite, to je isto jedan od razloga zašto na natječajima neko izgubi, ajmo tako reći, zemlju ili natječaj, zato što nije dostavio tu potvrdu o prebivalištu. Provjerite datume na osobnim iskaznicama. Druga stvar je elektronički zapis podataka, sada ne čitam sve skupa, znači e-radna knjižica, na izvadite svoju e-radnu knjižicu, znači ako ste obrt, fizička osoba i OPG na svoje osobno ime, oni koji su obrti nemojte vaditi transakciju 117 ili šta još ima, popis osiguranika kroz obrt, tako nekako se zove, ne znam. Znači treba nam e-radna knjižica kojom se dokazuje da ste vi u primarnoj
proizvodnji poljoprivrede, odnosno da iz svog OPG-a ili obrta ili koji se bavi poljoprivrednom proizvodnjom isplaćujete plaću i doprinose barem za sebe kao nositelja obrta ili OPG-a, to nam je najvažnije, jer se ugovor sklapa s vama direktno. Znači za obrt isto kopija osobne iskaznice ili potvrda o prebivalištu, izvod iz obrtnog registra i radna knjižica za nositelja obrta. Oni koji su pravne osobe, izvod iz sudskog registra, s tim će dokazati domicilnost, bon 1 i preslika obavijesti o razvrstavanju poslovnog subjekta prema NKD-u, s tim će dokazati da je poljoprivreda primarna djelatnost. Neki od uvjeta na natječaju su da zemlju mogu dobiti oni da su u jednom od prava prvenstva i oni koji su mlađi od 41 godinu, znači oni to dokazuju sa svojom osobnom iskaznicom. Od dodatnih kriterija, pojasnit ćemo ih šta to znači, su ekonomska vrijednost poljoprivrednog gospodarstva. Znači odite u savjetodavnu i izvadite papir na kojem vam piše ekonomska vrijednost poljoprivrednog gospodarstva, nju ćemo pojasniti u dodatnim uvjetima. Ovo da se bavi poljoprivrednom proizvodnjom pa piše upisnik poljoprivrednih proizvođača, to ne postoji. Znači isto tamo gdje sam prekrižila crvenom i ovdje treba prekrižiti, znači postoji upisnik poljoprivrednih gospodarstava koji svi vi imate rješenje o upisu u upisnik, ali ne postoji upisnik poljoprivrednih proizvođača. Znači pod ovu stavku niti će vas nju iko tražiti, niti ju imate vi odakle dostaviti, znači rješenje o upisu poljoprivrednog gospodarstva je dovoljno. Vrsta poljoprivredne proizvodnje, ona se dokazuje gospodarskim programom ili ako se bavite sjemenskom proizvodnjom, onda rješenje Ministarstva poljoprivrede o sjemenskoj proizvodnji, tako se nekako zove. A ako se time i bavite, onda to već i imate kod sebe. Jedan od dodatnih kriterija je obrazovanje, znači diploma ili svjedodžba, odnosno minimalno srednja stručna sprema iz poljoprivredne, veterinarske ili prehrambeno-tehnološke struke. Znači ako imate srednju poljoprivrednu, to vam može biti jedan od dodatnih kriterija i to se odnosi, znači ako je ima nositelj OPG-a, ne član, nositelj odnosno vlasnik obrta ili direktor, odnosno pravna osoba, direktor u pravnoj osobi. Hrvatski branitelj, ako jeste ili dijete poginulog hrvatskog branitelja, morate za to imati potvrdu Ministarstva branitelja. Imali smo slučajeva gdje su ponuditelji priložili kopiju iskaznice Ministarstva branitelja. Ako imate potvrdu, ja bih vas molila da priložite potvrdu, jer je zakon, odnosno pravilnik to izričito propisao kao potvrdu, a ne kopiju iskaznice. Znači što nam je važno? Važno nam je uredna dokumentacija, svi ovi papiri, znači ona dokumentacija koja je obavezna, da ju obavezno imate, a ova koja je dodatna, da možete na temelju nje ostvariti pravo prvenstva na natječaj. Važna nam je domicilnost i kako ju dokazujete. Znači ili tu imamo prijavljeno prebivalište kao nositelj OPG-a ili je obrt, odnosno pravna osoba tu registriran ili imamo proizvodni objekt. Znači ako imate tu prebivalište, nositelj ste OPG-a, ne morate prilagati ZK izvadak za sve vaše objekte koje imate u vašem poljoprivrednom gospodarstvu. Ne treba dodatnih dokaza, ako ste OPG, potvrda o prebivalištu, odnosno kopija osobne iskaznice je dovoljna. I važna nam je ta primarna proizvodnja. Znači svi oni koji imaju OPG, a rade u gradskoj upravi, primjerice, oni nisu u pravu prvenstva dobivanja natječaja za zakup. Znači bilo gdje drugdje da radite, a da imate svoj OPG, a da tu plaću dobivate ili u drugoj firmi ili u državnom sektoru, nebitno je, vama to nije primarna proizvodnja i vi ste tek tamo negdje 6. ili 7. po redu, sad ćemo proći te kategorije dobivanja natječaja za zakup. Jel ima možda pitanja? Recite. Evo. Kristina, nema?
Da. Iri. Ne. Da. To nam dokazuje, ako nema te potvrde o mirovinskom priložene, gdje je on upisan kao osiguranik, tako kažemo, osiguranik, onda se on ne tretira kao primatna. On neće ga se izbaciti sa natječaja, samo neće biti u prednosti. Da. Znači, koje su nam prava prvenstva na javnom natječaju za zakup? Znači, prvo i osnovno zemljište mogu dobiti oni koji su stočari, znači oni su u pravu prvenstva, kojima nedostaje zemljišta. Znači, onaj stočar koji je nositelj OPG-a, vlasnik obrta ili pravna osoba koja je mikro ili malo poduzeće, kojemu je poljoprivreda primarna djelatnost. Kako vam budem čitala ovo, sjetite se te dokumentacije sad koju smo prolazili. Znači, kojemu je poljoprivreda primarna djelatnost, znači potvrda sa mirovinskog rješenja u upisu u upisnik poljoprivrednih gospodarstava, koji je najmanje 3 godine do objave javnog natječaja vlasnik ili posjednik stoke. Znači, priložena potvrda iz HPA, na toj potvrdi će pisati kada ste prvi put upisani kao stočar, mora biti najmanje 3 godine, koji se bavi stočarskom proizvodnjom, znači za firme će to pisati i po NKD-u, ali iz same potvrde iz HPA se vidi da se bavite stočarskom proizvodnjom. I onda imamo ovo, ima najmanje 3 godine do objave javnog natječaja, sad prolazimo domicilnost, prebivalište ili sjedište ili proizvodni objekt u funkciji poljoprivredne proizvodnje na području JLS za koju se raspisuje javni natječaj. Riješili smo domicilnost. Prilažem ili kopiju osobne, ili obrtnicu, ili izvadak iz sudskog registra, ili ZK izvadak ili ugovor o zakupu kojim dokazujem proizvodni objekt, a ne ispunjavam uvjet prosječnog odnosa broja grla i stoke poljoprivrednih površina, znači 1 hektar oranice na jedno uvjetno grlo, odnosno 2 hektar pašnjaka po uvjetnom grlu. Drugim riječima to znači da sam stočar kojemu fali zemljišta. Znači, povjerenstvo za zakup će uzeti vašu potvrdu iz HPA u kojem piše broj stoke, uzet će vašu potvrdu iz ARKOD-a gdje piše koliko imate zemlje i izračunati koliko vama zemlje fali. U odnosu da li je ovo oranica, livada, odnosno pašnjak. Vi možete na natječaju dobiti ako ste stočar. Znači, 300 hektara je maksimum. Ali vi kao stočar možete dobiti onoliko koliko vama fali zemlje. Znači, ako meni kao stočaru fali 20 hektara po tom izračunu, ja ne mogu dobiti 300 hektara. Ja mogu dobiti 20 hektara plus, ovdje mi piše još 10%. Znači, ja mogu tražiti maksimalno 10% više od onoga što meni kao stočaru fali. Ali ne mogu tražiti ostalih 200 hektara ako mi to ne fali. Samo sa ovih 10% možemo preći onoliko koliko nam fali uz obvezu, znači to će vam biti propisana ugovorna obveza, da će vam se u roku 2 godine raskinuti ugovor ako ne namirite tu stoku do tog viška na koliko se više prijavljujete od onoga što vam fali. Ako na natječaju za tu proizvodno-tehnološku cjelinu, to ćemo malo vidjeti poslije, ima više stočara, znači zakon nije rekao da će zemljište dobiti onaj kojemu fali više. Znači u istom smo rangu ja kojoj fali 10 hektara, vi kojem fali 150 hektara ili nekom kojem fali 1 hektar. Znači mi smo svi stočari kojemu nedostaje zemljišta. Nema mogućnosti da meni fali više, pa ću ja sad zbog toga odmah dobiti natječaj. Znači ne, svi smo u istom rangu i idemo u sljedeće kriterije. Važno je da znamo ako se na proizvodnoj tehnološkoj cjelini javi stočar kojemu fali zemljišta i onaj koji je ratar, znači taj ratar odmah ispada iz natječaja zbog toga što je stočar u prednosti. Znači pokazat ću vam tablicu pa će onda biti možda i jasnije. Sljedeći uvjet su oni koji su dosadašnji posjednici. Znači ako ste vi stočar u kojem fali zemlje, na tu proizvodnu tehnološku cjelinu nas se javilo 3, svi smo stočari, svima fali. Sljedeći uvjet je dosadašnji posjednik. Ja sam na toj proizvodno-tehnološkoj cjelini, dosadašnji posjednik, imam ugovor o privremenom korištenju, ja dobivam plus i tu je natječaj završen, ja sam dobila tu proizvodno-tehnološku cjelinu. Dosadašnji posjednik
znači da mi je poljoprivreda primarna djelatnost, ako sam u mirnom posjedu na temelju ugovora koji su istekli, znači ako nam je istekao ugovor o privremenom korištenju, a on je na temelju prijašnjeg ugovora o privremenom korištenju, ako sam ispunila sve obveze iz ugovora koji je istekao, znači dala sam tamo izjavu, sam potpisala da sam ispunila sve obveze, dostavila sam potvrdu jedinice lokalne samouprave da nemam duga i koji je u mirnom posjedu tog zemljišta najmanje 5 godina do objave natječaja. Znači ovaj prvi i treći uvjet kod dosadašnjeg posjeda je ili. Nakon toga idu oni koji su mlađi od 41 godinu. Znači, ako nema primjerice, ako na natječaju na tu proizvodnu tehnološku cjelinu javila se 3 stočara, ako zemljište nema dosadašnjeg posjednika, znači slobodno je, sljedeći uvjet je onda za nas troje na toj proizvodnoj tehnološkoj cjelini da će dobiti onaj koji je mlađi od 41 godinu. Mlađi od 41 godinu može biti onaj koji je nositelj OPG-a ili vlasnik poljoprivrednog obrta, koji je upisan u upisnik poljoprivrednika najmanje 3 godine do objave javnog natječaja i koji ima domicilnost, prebivalište, sjedište, sad pričam sve dalje. Šta to znači? To znači da je do prije 5 dana moj tata bio nositelj OPG-a. Kada smo shvatili da na natječaju ja, koja sam član OPG-a, mlađa sam od 41 godinu, mogu imati prije pravo prvenstva. Nadležni. Mislim, ja mogu pričati. Da, htjela sam reći to mlađe od 40 je bio nositelj OPG-a do prije, kad smo slušali da ja kao mlađa od 41 godinu mogu ostvariti pravo prvenstva na natječaju. Tata je prebacio na mene naš OPG. To je ok, ali biti godine bila član tog OPG. Ja sad pa smatram, imam 40 godinu, to takav dobar uvjet i tata je to prebacio odmah na mene. Meni mora biti primarna proizvodnja i ja sam morala biti član tog OPG-a minimalno 3 godine. Ako je neko na toj proizvodnoj tehnološkoj cjelini od nas mlađi od 41 godinu, tu se priča završava. Ako nas je dvoje, od nas troje na toj proizvodnoj tehnološkoj mlađi od 40 godinu, onda samo nas dvoje idemo dalje. Znači, kako ko ispunjava uvjete sa plusevima i minusima, tako idemo dalje i ostvarujemo prava. Znači, ako sam ja jedina mlađa od 40 godinu na toj proizvodnoj tehnološkoj, znači ja sam dobila tu natječaj i to je kraj. Ali samo ako sam kumulativno ispunila sve prije uvjete, odnosno ako sam u toj tablici, to ćete vidjeti, imala sve označeno sa da. Ako nam nema nikoga mlađeg od 41 godinu, sljedeći uvjet je da natječaj dobivaju oni koji su nositelji obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, znači OPG-ovci. Prvo smo imali stočari koji su ili OPG-ovci ili nositelji obrta ili mikro ili mala poduzeća. Znači ako je nas nekoliko stočara došlo ovdje, od toga je jedan obrt, jedan OPG i jedna firma, znači njih dvojica ispadaju, ja kao nositelj OPG-a ovdje sam dobila natječaj, ali moram imati ove uvjete da sam 3 godine tu minimalno, znači moram imati domicilnost, moram imati primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Nakon toga dolaze svi ostali, znači ostale fizičke ili pravne osobe, zadruge i trgovačka društva, fizičke i pravne osobe, ostale fizičke i pravne osobe. Znači od 5 do 8 to su uvjeti koji su mi vezani, oni koji su pravne osobe, kao i oni koji su ta jedinica lokalne samouprave, odnosno nisu. Vidite da ovdje pod 5 su fizičke ili pravne osobe koje su sa područja JLS najmanje 3 godine do objave
javnog natječaja. Znači tu sad može upasti ako nije bilo OPG-ovaca na toj proizvodno-tehnološkoj cjelini, da je to fizička osoba ili obrt ili pravna osoba. Nakon toga imamo zadruge i trgovačka društva registrirana za obavljanje poljoprivredne djelatnosti u poljoprivrednika najmanje 3 godine do objave javnog natječaja. Znači ovdje na 6. mjestu sam ja iz Zagreba koja se bavi primarno poljoprivrednom proizvodnjom, ali i upisana sam u upisnik poljoprivrednika, ali nisam iz grada Karlovca. Znači ja sam iz Zagreba tek na 6. mjestu za dobiti zemlju Karlovca. Od 7 su mi fizičke i pravne osobe koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Znači, vidite da tu ne piše niti moram biti sa područja JLS, niti se moram 3 godine baviti, niti upisana u upisnik poljoprivrednika. I pod 8 su fizičke i pravne osobe koje se namjeravaju baviti poljoprivrednom proizvodnjom. Znači pod 7 upali svi oni kojima poljoprivreda nije primarna. Znači ako radim negdje drugdje, a imam svoj OPG, ja sam pod 7. Znači imam rješenje o upisu u upisnik, ali nemam potvrdu od HZMO-a da plaćam doprinose. Ja sam tu i pod 8 su svi oni koji su se javili, jel bi to nešto htjeli. Sve ove uvjete koje smo sad prošli, oni vam izgledaju ovako kad se stave u tablicu i to je tablica kako Povjerenstvo za zakup ocjenjuje, odnosno rangira tu vašu dokumentaciju koju ste priložili. Znači prvi uvjet koji smo imali, da li sam ja stočar kojem nedostaje površina u odnosu na broj uvjetnih grla. Ovdje gore piše ponudite 2, 3. Jedan zapisnik svaku proizvodnu tehnološku. Oni koji su javili na tu proizvodnu tehnološku stavljaju da i ne ako izdavate, odnosno izdavate neke. Gledamo kako vlast vam je osnovno. Gledamo mirovinsko. Da, od godine vlasnici. Gledamo onaj HPA. Godine do objave. Gledamo svakog. Ovdje broj uvjeta. Vaše potvrde HPA, potvrde. Ovdje u ovom dijelu imate sve. Ako imamo proizvodno javio jedan stočar ratara, taj stočar ratari imamo cijelu tablicu sa plusem pa kojih ima prve potomake. Ako na toj proizvodnoj tehnologiji niti jednog stočara, samo ratari, oni imaju tu ratari, javilo se nas 5 ratara. Ok, idemo dalje. Ali jedan stočar, 58 ratara na jednoj stočar. Ali ako idemo dalje, do sada plus minus
onda ide dalje kao ratari, kao i svi ostali. Da. Ako imamo dosadašnjeg posjednika, pišemo mu pluseve ako je dostavio kopiju ugovora o privremenom korištenju za tu proizvodno-tehnološku cjelinu za koju želi ostvariti prednost. Ako ga ima, on je tu dobitnik natječaja i nema dalje. Šta vam hoću s ovim reći? Hoću vam reći ako se prvom stočaru da je on jedini stočar, bez obzira koliko prijavljenih na toj proizvod, da je već u prvom koraku moguće da je natječaj gotov. Kako se profiliraju ponuditelji sa plusevima i minusima, tako se završava natječaj. Znači natječaj može biti gotov već u prvoj točki ili u drugoj kod dosadašnjeg posjednika. Kako povjerenstvo izračunava koliko vama površine nedostaje? Znači prepisuje podatke koje ste dostavili iz ARKOD-a, potvrda iz ARKOD-a i potvrdu iz HPA i upisuje ovdje za svakog da vam u obračun površine koliko vam nedostaje ne ulazi ono što imate u ugovoru o privremenom, a radi se o toj proizvodnoj tehnološkoj. Znači vama potvrda iz ARKOD-a piše da vi imate tamo 100 hektara, ali vam ne piše u tih 100 hektara koliko je to vaše vlastite zemlje, koliko je to ugovor o zakupu ili koliko je to ugovor o privremenom korištenju. Vi sa svojom kopijom ugovora dokazujete da je to vaša proizvodno-tehnološka cjelina koju imate pod ugovorom. I onda vam taj ugovor o privremenom korištenju ulazi u ovu površinu potvrde iz ARKOD-a ako se radi o toj proizvodno-tehnološkoj cjelini. Znači vi imate 100 hektara na potvrdi iz ARKOD-a, imate ugovor o privremenom korištenju na 50 hektara. Kada budemo računali tu proizvodno-tehnološku cjelinu, vi ste za izračun imate samo 50 hektara. Zašto je to tako? Zato što vi ugovorom o privremenom korištenju tu zemlju nemate u zakupu. Vi nju imate samo na privremenom korištenju. Onda se ni ne može računati da je to nešto što vi imate stalno kada se radi obračun površine. Na temelju što vama potvrdi da imate 40 hektara oranica i 40 hektara pašnjaka, to se tu s obzirom na to koja je kultura raspisana u natječaju, računa se omjer da li je to jedno uvjetno po hektaru oranice ili livade ili su dva hektara. Ovo tu površine koje nedostaju 50%, taj izračun se piše u onu tablicu prije. Znači sada ako smo došli do poljoprivrednika, isto mladog poljoprivrednika, dokazujemo da li on stvarno je dostavio sve papire da je mladi poljoprivrednik. Ako se uvjeri da neko je mladi, natječaj je tu gotov, on ga je dobio. Ako nema mladih, idemo dalje, to su OPG-ovi i opet redom popisujemo, stavljamo plus ako je dokazao da on je OPG. I ovo su sad ti 5., 6. i 7. Većinom se natječaj isprofilira do tog OPG-a, odnosno sa OPG-om. Ja još nisam imala situacije ovih, nekoliko natječaja smo već proveli po općinama i gradovima, nismo još došli nigdje do ovog 5. jer ima dosta OPG-ovaca koji. Znači ili završimo priču na stočaru, na prvom uvjetu, ili je završimo na OPG. Sad, kada se ovo može dogoditi, zašto mi vjerojatno do sad nismo imali tih situacija? Zato što su dosta se raspisivali ugovori o privremenom korištenju, pa je na onom drugom dosadašnjeg korisnika bila riješena stvar. Ali recimo ako dođemo do situacije da imamo 3 ili 4 OPG-ovca koja isto kotiraju, znači isto su stočari ili su ratari i njih 4 je OPG-ovaca, znači prošli smo i 4. uvjet, onda idemo na ostale uvjete. Ako se nekoliko OPG-ovaca isprofilira da su oni jednaki,
onda im neće pomoći niti jedan od ovih uvjeta, fizičke pravne osobe s područja JLS, 6. uvjet, 7. ili 8. onda će oni već ići u dodatne kriterije. I to znači, ako je više osoba u istom redoslijedu prava prvenstva za zakup, prednost se utvrđuje prema sljedećem redoslijedu. Bolje nam je to gledati u tablici. Znači, ostala su 4 OPG-ovca, primjerice, koji imaju iste uvjete i oni idu u dodatne kriterije. Prvo gledamo ekonomsku vrijednost poljoprivrednog gospodarstva. Znači, ona potvrda iz savjetodavne koju smo spominjali, ekonomsku vrijednost poljoprivrednog gospodarstva nam je važna sada ovdje. Ako ju niste dostavili, nećete imati tu plus. I tu ulaze svi oni koji imaju vrijednost gospodarstva od 8 do 100.000 eura. Oni koji imaju manje ili oni koji imaju više, tu će imati minus. Ili ako nisu dostavili potvrdu, tu imaju minus. Znači, ali ovo pričamo tek ako smo isti s nekim u rangu na prijašnjim kriterijima. Ok, ako tu imamo pluseve, svi idemo dalje. Drugi dodatni kriterij, vrsta poljoprivredne proizvodnje. Znači, ako se bavim povrtlarstvom, voćarstvom, vinogradarstvom i maslinarstvom, nešto od toga tu dobijem dodatni plus, ali većinom pričamo na našim područjima o ratarima, pa ovdje imaju svi minus. Ako smo tu i dalje svi isti, idemo na sjemensku proizvodnju. Sad oni koji imaju rješenje Ministarstva poljoprivrede o sjemenskoj proizvodnji će im ovdje dobro doći, znači tu mogu dobiti plus. Ako neko od nas 4 OPG-ovaca to ima, znači on je tu dobio natječaj, svi smo ostali imamo minuse i onda se tu natječaj završava. Ako ne, idemo dalje. Ko od nas ima obrazovanje iz područja poljoprivrede, znači minimalno srednju stručnu spremu poljoprivredne struke, veterinarske ili prehrambeno-tehnološka, ali mislim da je srednja samo poljoprivredna, da je to, jel da, poljoprivredni tehničar. Veterinar, znači poljoprivredni veterinarski tehničar ili ima fakultet i to nositelj OPG-a, nositelj vlasnik obrta i direktor firme. Ako nešto od tog imamo, ko ima, tu je kraj, ako ne idemo dalje. Nositelj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva koji je hrvatski branitelj ili dijete smrtno stradalog hrvatskog branitelja, tu nam je važna potvrda, ona od Ministarstva branitelja, znači ne kopija iskaznice, već potvrda. Ako idemo dalje, ako nemamo ni tu ništa, onaj koji ima veći broj članova obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, to iščitavamo iz rješenja o upisu u upisnik, ili ako se tu utvrdi da je isto, onda ko je dulje vrijeme upisan u upisnik poljoprivrednog gospodarstva, što se isto iščitava iz rješenja o upisu u upisnik. Nedavno smo vidjeli neka nova rješenja što se tiče upisnika, ne znam da li je i to kod vas slučaj, pa priložite i staro rješenje koje imate kopiju i nova rješenja iz upisnika, jer u nekim novim rješenjima iz upisnika nismo vidjeli upis kad je prvi put upisan OPG, već ima sad samo staro, novi upis. Ali nama je bitno, ako dođe do ove sedmice, da ja znam da li je to OPG koji je otvoren, ne znam, 2003. godine, jer vas je 3, pa gledamo kad ste upisani. I onda dole pišemo cijenu koju je svako od vas ponudio za proizvodno-tehnološku cjelinu i onaj koji je ponudio najviše, njegova se cijena prihvaća, bez obzira možda što on nije dobio na natječaju, ali njegovu cijenu onaj koji je dobio mora prihvatiti. I tu se priča oko odabira najpovoljnijeg ponuditelja završava. Povjerenstvo jednoglasno donosi prijedlog najpovoljnijeg ponuditelja koji onda poslije ide na gradsko vijeće. I tako za sve proizvodno-tehnološke cjeline. Ako se dogodi da je jedan ponuditelj ostvario više, odnosno on je najbolji ponuditelj na više proizvodno-tehnoloških cjelina i prelazi površinu koja je propisana na natječaju, on mora od nekih površina odustati. Mislim, to kod vas neće biti slučaj, ali je manji natječaj, jel da? Ali recimo kod vas je da je maksimum, imamo općine i gradova gdje je maksimum 50 hektara, primjerice koliko možete dobiti u zakup, a natječaj je raspisan za, ne znam, 500 hektara sveukupne površine. Znači ja mogu biti najpovoljniji ponuditelj na svih 500 hektara, bez obzira što je maksimalna 50, ali mogu dobiti maksimalno tih 50 hektara. Ako sam najpovoljniji ponuditelj na svih 500 hektara, povjerenstvo za zakup mora mene pozvati da mi kaže da sam ja najpovoljniji ponuditelj na svih 500 hektara i ja moram potpisati izjavu
kojih površina preko 50 hektara se ja odričem. Znači ja imam pravo kao ponuditelj odlučiti koje ću od tih proizvodno-tehnoloških cjelina koje sam dobila izabrati. Ali to samo ako prelazite maksimalno. Ako je raspisano 60 hektara, koliko imamo sad raspisano natječaju? Da. Dobro, primjerice, raspisali smo 100 hektara natječaja za zakup sada, maksimalno je 300 hektara. Ok, primjerice govorim. Znači, vi možete dobiti maksimalno onoliko kolika je maksimalna površina za zakup, bez obzira koliko vam fali ili na koliko ste najpovoljniji ponuditelj. Zato povjerenstvo radi ovako jednu tablicu gdje pišu imena svih ponuditelja po proizvodno-tehnološkim cjelinama, da se točno zna koliko je svaki od vas osvojio i da se vodi evidencija. Koliko to sve traje, znači jedno od najvažnijih pitanja, prvo najvažnije pitanje ko će dobiti tu zemlju, a drugo kad mogu ući u posjed. Znači prvo pitanje smo sada pojasnili ko može dobiti tu zemlju, prošli smo kroz dokumentaciju koju morate, koju prilažete dodatno, prošli smo kroz natječajne uvjete, koliko to sve traje, minimalno 6 mjeseci od dana raspisivanja natječaja. Imate barem to malo manje od 6 mjeseci propisanih rokova što se tiče zakona. Mjesec dana stoji objava natječaja na web stranici. 60 dana ocjena povjerenstva, znači ocjenjivanje svih ponuda koje su pristigle. Nakon toga gradsko vijeće. Znamo da se vijeće ne sastaje svako malo, propisano kad, šta, kako. Nakon toga mjesec dana ministarstvo mora dati suglasnost na odluku o izboru najpovoljnijeg ponuditelja. Kad ministarstvo da suglasnost, županijsko državno odvjetništvo mora dati suglasnost na prijedlog ugovora o zakupu. Tako da računajte da sigurno 6 mjeseci traje ta priča oko natječaja. Ovdje je kratko sve popisano, znači donosi se na prijedlog povjerenstva, za zakup donosi se odluka o izboru najpovoljnijeg ponuditelja, tu odluku potvrđuje gradsko vijeće, šalje na ministarstvo na suglasnost, kad dobije suglasnost, sklapa se ugovor o zakupu koji prethodno ide na mišljenje županijskog odvjetništva. Tek kad županijsko državno odvjetništvo da suglasnost na taj ugovor, radi se uvođenje u posjed i ugovori se dostaju na nadležne institucije. Znači to je što se tiče zakupa. On je dosta opsežan, dosta je natječaj kompliciran i što se tiče provođenja i dokumentacije, ali i odabira najpovoljnijih ponuditelja. Stvarno nije lagano niti vama, niti povjerenstvu koje to ocjenjuje. I uvijek njega isprezentiramo prvog zato što je prodaja u biti samo kopiran natječaj za zakup sa nekakve 2-3 stvari koje su dodane što se tiče dokumentacije, ali je sam postupak odabira najpovoljnijeg ponuditelja puno lakši što se tiče prodaje. Sve su stvari iste. Što se tiče prodaje kao što je za zakup, osim što ovdje dostavljate još izjavu o površinama poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države koje su kupile po provedenim natječajima. Znači ovdje smo napisali možete kupiti maksimalno 50 hektara. Znači zakon je propisao, ne grad Karlovac, već zakon je rekao da može se kupiti maksimalno 50 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta na području cijele Republike Hrvatske. I u tih 50 hektara vam sada ulazi sve ono ako ste nešto prije kupili državnog poljoprivrednog zemljišta. Znači ja sam ili na natječajima ili direktnom pogodbom kupila prije 20 hektara, sada na ovom natječaju mogu kupiti samo 30. I to mi se zbraja. I ovu izjavu sada crvenu dostavljam da kažem da li sam ikad kupila nešto ili nisam nikad kupila nešto što se tiče državnog poljoprivrednog zemljišta. Sve je isti je gospodarski program, isti su uvjeti za nevažeće ponude i isti su uvjeti ko se može prijaviti na natječaj za zakup. Istu dokumentaciju prilažete koja je obavezna kao i za zakup, znači potvrdu da nema duga, JLS-a, potvrdu porezne. Ovdje morate dostaviti očitovanje nadležnog državnog odvjetništva da se protiv vas ne vodi postupak, znači tamo smo potpisivali izjavu, ovdje morate tražiti odvjetništvo da vam dostavi, tražiti ih dopisom pa će vam oni odgovoriti. Potpisujete isto izjavu da nema duga i ovu izjavu
o tim korištenim površinama, odnosno okupljenim površinama prije i gospodarski program. Znači ovo je obavezna dokumentacija. Što se tiče dodatne dokumentacije, slična je kao i za zakup, osim što imate poljoprivreda primarna djelatnost sa transakcijom 117 što se tiče obrta. Sve ostale stvari su apsolutno. Pravo prvenstva na javnom natječaju za prodaju je drugačije. Po meni je lakše. Kao prvo, natječaj za prodaju se provodi za proizvodno-tehnološke cjeline koje su već utvrđene u programu raspolaganja, odnosno proizvodno-tehnološke cjeline je jedna katastarska čestica. Uvijek se prodaje jedna katastarska čestica. Tako da je to što se tiče grada lakše za slaganje, taj natječaj. A što se tiče vas, prvi uvjet je da može kupiti, znači pravo prvenstva ima onaj koji je dosadašnji posjednik kojemu je ugovor istekao. Ovdje kod nas se sada prodaje na području grada Karlovca zemljište koje nema dosadašnjeg posjednika, znači slobodno je, znači tog uvjeta nema. Svi tu imamo minus. Drugi uvjet je da su u pravo prvenstva oni koji su mlađi od 41 godinu, znači to znači mlađi isto kao i kod zakupa, znači apsolutno sve mora dokazati. Ako nema mlađih, onda je to OPG, pa fizičke ili pravne osobe, pa zadruge, trgovačka društva, fizičke i pravne osobe druge ili ostali. S tim da ovdje ako budete s nekim isti, što se tiče kriterija, onda se ide u dodatno natjecanje koje se propisuje koje je propisano posebnim pravilnikom. Ali većinom se ovdje to ne događa. Tako da po meni je ovo jedan od lakših natječaja što se tiče. Evo, ja mislim da sam i odgovorila vama na sva pitanja kroz prezentaciju. Naravno, sve što treba, evo, ako vas nešto zanima, pitajte. To vam mi još možemo ponuditi kao firma, znači radimo to savjetovanje oko pripreme dokumentacije, kako ispuniti ponudu, da li sam dobro ispunio GP, gospodarski program, koji vam papiri trebaju i zašto, da li ste sve prikupili od dokumentacije. Savjetovanje naplaćujemo, radimo ga većinom online sa svima, a ako ste zainteresirani napišite na mail svoje podatke i šaljemo vam podatke za uplatu. Znači mi ne radimo fizičko spremanje vaših papira u kovertu, ali možemo s vama proći apsolutno sve što ste prikupili da vidimo da li je to sve, da li je ispravno popunjeno i da li vam još nešto nedostaje. Ne znam koliko će vam ovo važiti i da li vam je to ok, s obzirom da evo snimamo i imat ćete tu dosta odgovora na pitanja. Ako ima bilo kakvih pitanja, ovo su moji kontakt podaci, možete me kontaktirati ako je neko zainteresiran, pa da pomognemo oko slaganja dokumentacije. Evo, što se mene tiče, ja sam gotova. Ako ima pitanja. Evo smo. Zahtjev za povrat podnosite kraja, mislim, 7. ili ako niste tada tražili zahtjev za povrat, kao takav u postupku dokumentacije, ne u tom postupku prava ili pravo vlasti. Pa mislim da ne, zato što je to sana Republika Hrvatska i u kastroju za podloga. Zakon ne dozvoljava da se prodaju daje zemlja koja nije vlasnički. Zakup Hrvatska, da ju obrađujete ima zakup, ali u prodaju se zakonski. Ja sam imala samo slučajeva tih potraživanja, povrata ili ako nije dokumentacija ili arondacija, što jedino kroz
zakupe. Što se tiče prodaje, to određuje porezna uprava. Zakupa ona je definirana uredbom, kreće se po hektaru, znači definira početna cijena po katastarskim općinama za svaku jedinicu. Što se tiče prodaje, to daje prosječnu cijenu po kvadratu od dosad zabilježenih prodaja poljoprivrednih. Što se tiče prodaje nema, da je apsolutno porezna uprava one kako imaju svoje zapise po katastarskim općinama, kako će vam. A što se tiče zakupa, mislim da u ovoj situaciji nema. Znači u natječaju će biti napisano one čestice obrasle, koje je utvrđeno da treba procjena krčenja, zatraženo je Hrvatskih šuma očitovanje koliko košta krčenje takve čestice i te procjene će vam biti napisane. Šta to znači vas? Ako prihvatite zakup takve čestice, morate u roku 2 godine iskazati to zemljište, ako niste raskidali ugovor, ali za troškove krčenja vam se smanjuje zakupnina. Da morate paziti da često imamo čestice koje su veća cijena krčenja nego što je 25 godina za krčenje. To vam neće vratiti procjena troškova krčenja 80.000 kuna, a vaša zakupnina za 25 godina je, ne znam, 30.000 kuna, razliku vam niko ne. Krčenja, to nismo ovdje spomenuli, važno je reći da drvna masa nije u vašem vlasništvu. To možete. Znači sa drvnom masom raspolažu Hrvatske. Vaša je obveza da iskrčite tu masu nekog Hrvatske šume tako pokupite. I ona ju pokupite i to je prihod Hrvatskih šuma. Otkupi oranicu. Tako kako ste, šta ste napisali u gospodarskom programu da ćete to morate i oranicu. Možete šumu, znači obraslo smo zato što to vam je. No, ali ne možete ako ste dobili livadu oranicu, ali pašnjak i livadu ne možete. Ako je ona raspisana, samo da je jasno, ja vam ja osobno, ali govori da se raspis, jasno se. Ako je raspis,
orijentiran ali vi da bi tražili račun, tražiti zakupninu, stvarno utrošiti. Tim, to paziti ako je procjena troškova krčenja, a vama je neko naplatio 60. Maksimalno. Lokalne samouprave u predmetu mora imati odluku da je a da to nije. Koliko god blesao starom zakonu prodaja nije išla putem, već je ostvarivali su graniče. Sad nema. Vašu često mora se može se postaviti nama nažalost ništa. Slažem se. Odredbi nažalost vodi situacija da da. Pa kad vam se otvori natječaj, onda vadite sve papire. Jer vam se gleda porezna u trenutku raspisivanja natječaja, pa da ne bi bila potvrda od porezne prije. Pa ja mogu dostaviti sve, pa može stajati na stanicama rada. Ali to će vam biti i u natječajnoj dokumentaciji, znači imate popis, to će vam biti u natječajnoj dokumentaciji popis, da. Da. I mirovinsko sa e-građani isto, da.